smo do posljednjeg kola jesenskog dijela sezone u trećoj nogometnoj ligi skupine Zapad. Istarski derbi odigrao se u Labinu, domaći Rudari nisu uspjeli nadigrati Buje za koje je dva gola zabio Mihajlo Bojić u samo 4 minute razlike. Medulin je na svom terenu izgubio u golovima najplodonosnijoj utakmici kola, gosti iz Hreljina slavili su sa 4:2. Uspješna nije bila niti Pazinka na gostovanju u Novom Vinodolskom, završio je 2:1 za Vinodol, dok je derbi samog vrha prvenstvene tablice otišao na stranu rovinjskih Kanarinaca u susretu protiv brodograditelja. Zanimljivo je istaknuti da su gosti poveli pa potom i imali igrača više na terenu, no domaćin se vratio preko Vidana i Šerifovića u samo 2 minute. Od utakmica iz susjedne županije Kraljevica je slavila protiv Pomorca 2:1, Halubjan je petardom golova pobjedio Crikvenicu, dok je Nehaj nadigrao Cres. Spomenimo i kako je Halubjan istim rezultatom slavio u zaostaloj utakmici 11. kola protiv Uljanika, a zadnju utakmicu odigrat će Buje i Pomorac 2. prosinca i tako okončati ovaj prvi dio sezone. Rovinjci su gotovo cijelu sezonu lovili Uljanikovce i na kraju ih u izravnom dvoboju pretekli i zasjali na vrh tablice sa 31 bodom. Brodograditelji sjede sa bodom manje, Vinodol je treći sa 25, dok je Nehaj četvrta momčad prvenstva sa 23 boda. Pazinka se našla na 5. poziciji, a 2 boda manje ima Kraljevica. Halubjan i Pomorac imaju 17 bodova, uz napomenu da Pomorac ima i utakmicu manje. Buje također ima utakmicu manje sa 16 bodova, isto koliko ima i Cres na 10. mjestu. Napred i Rudar smjestili su se unutar boda razlike, dok su posljednje dvije momčadi Medulin i Crikvenica. Kako sada stvari stoje, Pao Juričić iz Rudara uzet će titulu prvog topnika lige sa golom prednosti ispred Tomca iz Nehaja, te 2 gola prednosti ispred dvojca Matković i Simunović. Iduće kolo koje slijedi na proljeće otvaramo ga gostovanjem Uljanika u Senju kod Nehaja, kao i međusobnim dvobojem istarskih predstavnika, sastoje se tako u Rovinju istoimeni domaćin i gosti iz središta Istre. Na rasporedu također i susret Medulina i Buježa na jugu poluotoka, dok će Rudari na svom terenu ugostiti Kraljevicu. U susjednoj pak županiji Pomorac će igrati protiv Cresa, Vinodol protiv Crikvenice, dok će Naprijed otputovati na uvijek zahtjevan susret u Viškovo kod Halubjana. Definitivno najiščekivaniji dvoboj prošlog vikenda bio je ovaj između drugoplasiranog Rovinja i lidera Uljanika iz Pule u direktnom sudaru koji je odlučivao jesenskog prvaka. Treba istaknuti kako su brodograditelji upisali tek jedan poraz ove sezone do ove utakmice i igraju po mnogima najljepši nogomet. No, fascinantan je podatak da je Rovinj zadnji put na svom terenu izgubio tek u svibnju ove godine. A već na samom startu Kanarinci su pokazali da žele nova 3 boda i prezimiti na samom vrhu. Probijen je desni bok plavih, lopta završava kod Tošića koji snažno tuče po sredini gola, tamo je neprelazni Karlo Jurak. Taktičko nadmudrivanje uslijedilo idućih pola sata, nakon kojeg do 15-minutnog odmora upisujemo tek ovu priliku Radonića s 20 metara u desni kut gola, no lopta prolazi tik uz vratnicu. Drugi dio otvaranje snova za Uljanik, kratka kombinatorika na desnoj strani, Simunović prolazi kao da je na treningu i pogađa malu mrežicu za veliko slavlje. Važan trenutak dogodio se u 57. minuti kada je pocrvenio Lazar zbog grubog vrijeđanja suca ove utakmice. Tada je malo tko mislio da će uslijediti veliki preokret, tim više što su gosti imali i ovu šansu u 64. nakon pritiska na gol domaćina, ali odlično je obranio Starčić. No, igrači Nine Kosa nisu se predavali, jedno ubacivanje sa lijeve strane terena ocijelo je točno na glavu Videna koji trese mrežu za 1-1. Na poluvremenu u igru ušao Šerifović i upravo je to bio igrač koji je donio prevagu na terenu u 76. minuti i sjajno pogodio nakon greške gostujućeg vratara i ekstaza je mogla početi. Do kraja susreta šokirani gosti mogli su napustiti teren i sa 3. golom u svojoj mreži, ali je nedostajalo ipak malo preciznosti u ovom udarcu. Bilo je to sve od ovog derbija 3. nogometne lige Zapad. Rovinj je uzeo titulu, a Uljanik se može utješiti 2. mjestom. Priliku za dodatne bodove ove momčadi imat će na proljeće kada Kanarinci igraju protiv Pazinke na svom terenu, a brodograditelji protiv Nehaja u Senju. Medulinci su na svom terenu u sklopu posljednje kola jesenskog dijela prvenstva dočekali igrače Naprijeda iz Hreljina, koji su u posljednje 4 utakmice upisali 3 remija i 1 poraz. Ipak Medulin u isto toliko utakmica ima 1 pobjedu, 2 poraze remi, pa se uz prednost domaćeg terena očekivala još jedna pobjeda domaćina. A mi ćemo izvještaj odmah otvoriti golom gosti u 15. minuti susreta. Žuto-crni nisu uspjeli na pravi način izbaciti loptu koja je naknadno došla do Vukajlovića, a on iz daljine gađa prvi kut za 0:1.
Ne predaju se Medolinci, 10 minuta kasnije ubacuje Krizmanić na drugu stativu, a tamo nehotice loptu u svoju mrežu gura Luka Pirić za 1-1. Samo dvije minute trajalo je veselje domaćina jer je uslijedio još jedan autogol, ovog puta u korist gostiju. Tragičar je sada bio Benjamin Golubić na poprilično nevjerojatan način. Ali igrao se potom još dvije minute i onda Slavlje seli na domaću klupu. Marin Kvaternik u 28. koristi odličnu dubinsku loptu u prostor i sjajno se snalazi za 2-2. Do poluvremena su žuto-crni mogli režirati i potpuni preokret nakon čak tri pokušaja u nizu. Prvo sa 20 metara od gola, potom iz neposredne blizine, oba pokušaja čisti Herman da bi igrač Medulina u konačnici šutirao iznad gola. Drugi dio otvaramo šansom bijeloplavih u 51. minuti, pokušao je strijelac Vukajlović nakon što se lijepo oslobodio svog čuvara na sredini terena, no siguran je Laganis na vratima Medulina. Novi gol gledatelji su vidjeli u 66. minuti, Ivan Frigan iskoristio je niz loših obrambenih reakcija domaćih igrača. Konačnih Medulin 2 naprijed 4 postavio se na 76. minuti svojim drugim pogotkom Petar Vukajlović i tako gostima donio vrijedna 3 boda. Na proljeće će Medulinci na svom terenu igrati protiv Buježa, dok naprijed putuje na još jedan zahtjevan susret protiv Haubjano Viškovo. Stigli smo i do četvrte nogometne lige skupine Rijeka, u kojoj smo prošlo vikenda vidjeli 25 golova uz 3 pobjede gostiju, 2 pobjede domaćina i 2 remija. Izravan susret za naslov prvaka između Omišlja i Umaga pripao je domaćinu uz poker golova. Banjoje su pogotkom Filipovića slavili Lovranu, dok je rasterećena Fontana jesenski dio končala porazom na Graščini od 2-0 protiv Klane. Žmin je pak remijem zaustavio fažanski niz od 3 uzastopne pobjede, završilo je uz 2 gola na svakoj strani. U susjednoj županiji borac iz Bakra zabio je 3 gola Novalji i tako uzeo isto toliko bodova. Draga nije uspjela parirati Lokomotivi od koje je izgubila 4-1, dok smo remi vidjeli na susretu Gospića i Otočca, palo je ukupno 6 golova. Spomenimo i kako će prvenstvo biti kompletirano 2. prosinca kada je na rasporedu za ostalu utakmica 11. kola između Lokomotive i Borca. Omišalj je jesenski prvak sa 32 boda, odnosno 3 više od Banjola na drugom mjestu te 5 više od Umaga na trećem mjestu. Novalja i Lokomotiva skupile su 22 boda te se nalazi na 4. i 5. poziciji. Fontana je 6. sa 21 bodom i bježi tako od Točcu za 3 boda. Razlika između 8. Borca i 12. Gospića je samo 3 boda. Posljednje dvije momčadi su Draga sa 12 te Lovran sa 1 bodom. Pogocima u Magu Ahmad Šarbini završio je polusezonu na vrhu ove tablice strijelaca sa 15 goditaka, dok je njegov klubski kolega Prtenjača zabio 2 gola manje. Na trećem je mjestu Pečuljan iz Lokomotive, a slijedi jedini predstavnik iz Istre Marko Lepinjica koji je 10 puta tresao protivničke mreže. Na proljeće se nastavlja prvenstvo, a u 14. kolu susreću se Borac iz Bakra i Fažanska Mladost. Derbi se igra u Žminju, gdje će istoimeni domaćin ugostiti Fontanu, dvoboj koji smo već viđali prošli sezona u nižim rangovima natjecanja. Banjole odlaze na izazovno gostovanje protiv Klane, a isto slijedi i Umagu koji putuju u Gospić. Od ostalih susreta, Lovran će ugostiti Otočac, jesenski prvak će igrati protiv Lokomotive, dok Novalja putuje na susret protiv Drage. Pravu nogometnu poslasticu priredili su nam igrači Žminja i Mladosti iz Fažane u zadnjem kolu pred zimsku stanku. Potpuno rasterećeni bilo kakvog rezultatskog imperativa, Irino Orbanić i Mitar Gavočenov postavili su ofenzivnu postavu i tako gledateljima omogućili brojne šanse i akcije, a vidjeli smo i 4 gola koja su u konačnici dovela do podjele bodova. Pa krenimo odmah na otvaranju s pokušajem gostiju. Loptu je gostujući napadač primio na lijevoj strani, potegnuo kakvih 20 metara i onda vidio u trku nadolazećeg Butkovića koji kasni svega jedan korak. Minutu kasnije još jedna prilika gostiju, ovog puta kombinacija na desnoj strani terena, zatresla se i mreža, no s vanjske strane ostaje 0-0. Uslijedile su dvije prilike Žminja, kombinirali su Križanac i Pamić, no obrana Mladosti pravovremeno ulazi u blok. Najbolju priliku u dotadašnjem dijelu susreta domaći igrači imali su u ovoj kontri 2-0, koja je umjesto dodavanja za suigrača na drugoj strani završila obranom Delfara. Dvije prilike smo potom opisali za goste. Prvo je Vujica pogriješio prilikom pokušaja izbijanja lopte, tražio se ovdje i prekršaj za najstrožu kaznu. Da bi ranije spomenuti Vujica ispravio svoju grešku ovom odličnom paradom koja šalje loptu u prečku. No,
ne predaje se domaćin. Na lijevoj smo polovici terena, ubacivanje iz kornera pa potom udarac koji završava na glavi nekog od plavih i u konačnici također ocjena na prečki. Još jedan prekid takve prilike preuzima Lepinica, uz malo poteškoća brani Delfar, a lopta niti nakon odbijanca ne završava u mreži Mladosti. I slične udaljenosti pokušali su i Mladostaši, ali sjajno brani Vujica na vratima Žminja. Sve ranije navedeno dogodilo se u prvih pola sata, da bi onda odličnu igru svoje momčadi okrunio Marko Lepinica savršeno odmjerenim i preciznim udarcem s ruba kaznenog prostora. Ipak Fažanci uzvraćaju dvije minute kasnije preko Marjanovića nakon prodora po lijevoj strani. Do tada odlični Vujica ništa nije mogao u ovoj situaciji. Drugi dio utakmice bolje otvaraju gosti. Vujica, sjajno postavljen, čita pokušaj slobodnog udarca i čuva svoju mrežu. Pritisak Žminja urodio je plodom u 55. minuti, Matija Subanović igrao je rukom u kaznenom prostoru, a Alen Damjanić preuzeo odgovornost i povećao na 2-1. Treba ovdje svakako pohvaliti i čitanje strane Delfara koji je umalo ovo obranio. Mladost je potom sve karte bacila u napad, pa novu mogućnost za iznenađenje pišemo u ovoj prilici koju na najbolji način sprječava Vujica fantastičnom obranom. No i njegov kolega s desne strane također je pokazao i dokazao svoje vratarske mogućnosti nakon što je pušten na milost i nemilost svojih suigrača. I onda konačnih Žminj 2, Mladost 2 postavio je u 86. minuti susreta Toni Nišević udarcem s ruba 16 metara u lijevi kut gola nakon što se oslobodio tri igrača Žminja. Proljetni dio prvenstva Žminj će na svom terenu otvoriti derbijem protiv Fontane, dok će Mladost pozitivan niz pokušati nastaviti u Bakru kod tamošnjeg borca. Posljednje jesensko kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja donijelo je čak 6 pobjeda gostiju te samo jedan domaći trobod uz 31 pogodak. Muntić je polusezonu završio porazom od Velog Vrha, za kojeg su zabili jedan Andrej Gunjača i dva Vitora Dola. Marčanci su nastavili svoj niz pobjeda, ovog puta pala Istra iz Pule na Fortinu sa 4:1. Domaći Savičentini također su upisali pobjedu, po jedan su zabili Krajcar i Matija Mišan za rezultat 2:0. Žnjan je slavio u Ljepotici i derbiju kola odajali protiv istoimenog domaćina, 6 golova vidjeli su gledatelji, a gosti su uzeli tako 3 boda. Vrsar je pak na samom kraju utakmice s desetoricom igrača stigao do pobjede na Konfinu protiv Mladosti. Vodnjanska Mladost i dalje oduševljava, na Mestalji su nogometaši Zorana Peruška ponovno odigrali odličnu utakmicu i pobjedili 4-2. Konačno, Štinjanci su trokorakom preskočili jedno od najtežih gostovanja u ligi, pala Iskra s rezultatom 1-3. Jesenski prvak je Ližnjan uz 28 bodova, isto koliko ima i Štinjan na drugom mjestu, no bolja gol razlika donijela je prednost Ližnjancima. Marčana ima 26 bodova, odnosno 3 više od čak 4 kluba s jednakim brojem bodova. To su od 4. do 7. mjesta Smoljanci Sloboda, Dajla, Vodnjani i Iskra. Istra iz Pule u konačnici na 8. mjestu i sada bježi Vrsaru za 1 bod. Potpičani Mladosti imaju 13 bodova, Veli Vrh 2 manje, dok su posljednje dvije momčadi Rabac i Muntić. Trešnjić i Štinjana završio je polusezonu na vrhu ove tablice sa 15 golova, dok su na drugom mjestu Birčić i Šnur iz Marčane te Sić iz Vodnjana. 8 golova zabili su dvojac iz Žnjana, Kontašić i Jurošević. Četrnesto kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja vidit ćemo na proljeće, a otvorit ćemo ga susretom na Tivoliju u susjednom derbiju Velog Vrha i Štinjana udaljenih tek manje od 3 km zračne linije. Vunjanska Mladost će na svom terenu ugostiti momčad Fatosa Hođe iz Vineža, dok će na Mestalju doputovati Vrsara. I Konfin će biti poprište utakmice Mladosti i jesenskog prvaka, dok će u Dajlu doputovati igrači Potpična. Derbi kola igra su sa Vičenti gdje dolazi treće plasirana Marčana. Zaključno, donedavni lider Istra iz Pule ugostit će Muntić, koji zasigurno priprema puno promjena u igračkom kadru.
Igrači Fato Sahođi u posljednje tri utakmice upisali su ukupno 7 bodova, stoga su puni optimizma dočekali jednu od najboljih momčadi prvenstva koja se bori za sami vrh tablice. Upravo je Štinjan označen favoritom u ovoj utakmici, no domaćin je pružio odličan otpor i pokazao da svakoj momčadi može biti tvrdi orah. Prvih 20 minuta taktičkog nadmudrivanja prekinuto je pokušajem Jelenića nakon utrčavanja na prvu stativu, no nedostajalo je ipak malo više pažnje u ovoj prilici. Ali je zato koncentriran i precizan bio njegov suigrač, najbolji strelac lige, Elvis Trešnić, nebranjen je pogodio glavom, asistenciju pišemo Čeraniću. Iskra se probudila nakon pola sata igre, pa prvu šansu vidimo od Ervina Čudića, kojem je loptu na pladnju servirao Lazarić, ipak neprelazan je Dragun. To je bila tek uvertira u gol koji je uslijedio minutu nakon. Upravo je Lazarić ovog puta završio akciju, odnosno bolje reći odbijanac, jer Dragun ponovno piše obranu, no uz malo sreće za domaćina Iskra poravnava rezultat i s 1-1 se odlazi na odmor. Drugi dio, Iskra u 48. minuti ostaje bez Horvata zbog drugog žutog, a to se odmah osjetilo u igri domaćina koji je morao promijeniti formaciju i taktiku. Upravo u takvoj situaciji ostala je velika praznina iza vezne linije, a to najbolje koristi brzonogi Jelenić i povećava na 1:2 nakon fantastičnog solo prodora i udarca u prvi kut. Ipak igračka brojnost se izjednačava na terenu nakon što je Škropeta zaradio drugi žuti karton i od tada se igra 10:10. Takav omjer snaga najviše odgovarao Štinjanu koji je preko Šistova postavio konačnih 1:3 i riješio pitanje pobjednika u ovom dvoboju. Do kraja susreta zabilježili smo još i ovaj atraktivan pokušaj Trešnjića, no bez uspjeha jer je Teodorović sačuvao svoj gol. Ovim trobodom Štinjan je zacementirao drugu poziciju odmah iza lidera Ližnjana, dok je Iskra zastala na 7. mjestu sa 5 bodova udaljenosti od vodeće momčadi. Iduće kolo na proljeće Štinjan igra sa Velim Vrhom, dok će Iskra put Vodnjana protiv istoimene momčadi. Grabri su u sklopu posljednjeg kola jesenskog dijela prvenstva dočekale momčadi domaćeg Montića i gostiju Stivolija pulskog Velog Vrha. Navijači su se nadali da domaćin može izaći iz negativnog niza i upisati prvu pobjedu u sezoni, no to se nije dogodilo jer je Veli Vrh od samog početka preuzeo kontrolu nad utakmicom i vrlo brzo je odveo u svom smjeru. Mi ćemo izvještaj otvoriti prilikom u kojoj smo zamalo vidjeli autogol žuto-zelenih, ali Crnjenica paradom čuva svoju mrežu. Prva prijetnja Montića viđena nakon 21. minute susreta. S distance, ali iz nezahvalnog kuta, pokušao je Valčić, a udarac završava u gol autu. No u 34. minuti gosti postižu vodeći pogodak. Dugo su narančasti pleli mrežu sve dok se na drugoj strani potpuno sam nije našao Gunjača i poentirao za 0:1. Nedugo zatim Veli Vrh je i povećao vodstvo. Kodnik je primio loptu i potom ju poslao u for za Radolu koji pucao prvi kut, a Crljenica neočekivano ostaje ukopan i to je 0:2 za goste. Nastavak utakmice otvaramo pokušajem asistenta drugog pogotka Leonardo Mario Kodnik tukao iz okreta, a gosti su nespremnost domaće obrane pokušao iskoristiti brzim izvođenjem kornera. Ipak Montić se vraća u 53. minuti, jedna svijeća koja je poslužila za guranje u prostor, a to koristi Tomić koji pod prekršajem šalje loptu u mrežu gostiju i smanjuje vodstvo na semaforu. Na 1:3 povećao je Radova svojim drugim zgoditkom na susretu, još je jednom ispala domaća obrana u fazi sprječavanja polukontre gostiju, Crljenica je tek nakratko obranom odgodio gol. Do kraja susreta upisali smo još i ovaj pokušaj Radova iz distance, no teško je na ovakav način pogoditi okvir gola. Nakon zimske pauze, momčadi se vraćaju na teren, Montić će otići na Fortinu goste Istre iz Pule, dok će Veli Vrh na Tivoliju ugostiti susjede iz Štinjana. U sklopu 13. kola prve županijske nogometne lige na Suhači su se susreli domaći Smaljanci Sloboda i gosti iz Potpična, istoimeni nogometni klub. Domaćin jako dobro zna da su gosti u naletu od 2 pobjede u nizu, te bi ih htjeli na najbolji način zaključiti jesenski dio sezone još jednim trobodom. No, Drago Kolić taktički je odlično postavio dvoboj i tako gostima poremetio planove.
Gotovo cijelo prvo poluvrijeme nogometaši obje momčadi proveli su u međusobnom ispitivanju snaga, sve dok jedan takav period igre nije prekinuo Teo Krajcar u 43. minuti ovim sjajnim pogotkom nakon ubacivanja u 16-terac. Drugi dio domaćin je otvorio šansom iz slobodnog udarca koja je završila točno u rukama Andreja Aničića na vratima Potpična. Još jedan prekid je uslijedio ovog puta za goste, ali obrana domaćina na vrijeme očistila ovu opasnost, ostaje 1-0. Selimo na lijevu polovicu gdje je domaćin u akciji 3-3 mogao stići do novog pogotka, ali lopta nije na najbolji način pronašla Mišana u sredini terena. Na jednaki način završila i ova prilika Potpična, gužvu u kaznenom prostoru nisu na najbolji način iskoristili igrači u zeleno-crnim dresovima. Gol je sve više mirisao u zraku jer se počelo igrati otvorenije, no gostujuću ekipu do tada je u igri držao vratar Aničić. Ipak niti spomenuti vratar ništa nije mogao u sudačkoj nadoknadi kada Matija Mišan postavlja konačan rezultat nakon pogreške gostujuće obrane u fazi ispucavanja lopte. Do kraja utakmice zabilježili smo i dva crvena kartona, isključeni su tako Ivan Lazarić i Luka Floridan. Spomenuti igrači neće dočekati otvaranje proljetnog dijela prvenstva u kojem će Smoljanci na svom terenu igrati derbi kola protiv Marčane, dok će Potpičanci otputovati na važan susret u uvijek zahtjevnu Dajlu. Igralište Maslenica bilo je poprište posljednje kola jesenskog dijela prvenstva između domaćeg Rapca i gostiju iz Vodnjana. Pretposljednja momčad tako je sa 9 poraza u prvenstvu ugostila mladu i perspektivnu ekipu Zorana Peruška, koji je u posljednje 4 utakmice upisao 3 pobjede. U opuštenoj atmosferi već nakon 4 minute igre gosti stižu do gola. Kiruški preciznu loptu najbolje koristi Marin Sić i tako u ranoj fazi utakmice trese mrežu domaćina. Ipak i Rabac imao što za reći. Ponajbolji igrač ove sezone, Raymond Dobrić, na najbolji način iskoristio loptu u prostor i poslao ju pored Tomislava Čaje koji nije imao previše šanse. Ipak nešto više sreće imao je Katičić na vratima Rapca, nakon što Daniel Marjanović nije uspio na zamišljeni način lobom pogoditi okvir gola. Nastavio se pritisak domaćina, prodor po lijevoj strani, pa potom izravan udarac De Souze, ali pravo u ruke Čaje. Drugi dio ćemo otvoriti pogotkom kojeg je realizirao Kruškić visokim skokom na drugoj stativi, nakon što se našao potpuno sam. Gosti su potom zabili još jedan gol koji nažalost nije snimljen, a prodor po lijevoj strani terena iskoristio Daniel Šimičević za 1-3. Vodnjan je i dalje prijetio sa bočnih strana Rapca, ovog puta Čović je pokušao preko desne strane, a to je urodilo plodom jer je Santaleza igrao rukom, a glavni arbiter pokazao na bijelu točku. To je na najbolji način iskoristio Kruškić i zabio četvrti pogodak za Vodnjan. Konačnih Rabac 2, Vodnjan 4 postavio je pred kraj susreta svojim drugim zgoditkom Raymond Dobrić, iskoristivši tako polukontru na najbolji način. Rabac će na proljeće ponovno igrati na svom terenu kada dolazi Vrsar, dok će Vodnjan ugostiti opasnu momčad Fatosa Hođe iz Vineža. Posljednje 3 utakmice mladosti završavale su bez bodova u njihovim redovima, stoga je ovo bila prilika za okončati jesenski dio polusezone pobjedom protiv Vrsara. Ipak gosti su poznati po taktički odlično organiziranom pristupu, stoga se očekivala tvrda utakmica, što su gledatelji u konačnici doista mogli vidjeti. Prva prilika na susretu pripala je Vrsaru, udarac iz kaznenog prostora u drugi kut spriječio je Moskatelo i tako dokazao ove sezone odlične vratarske sposobnosti. Uzvratio je domaćin iz kornera, no i gosti imaju svog aduta na vratima, zove se Giacomo Filipović. Uslijedile su potom nemile scene zbog kojih je isključen Vrsarov Ivan Naumov i to je bila velika prilika za domaćina da utakmicu odvede u svoju korist. Upravo su to i učinili u 24. minuti preko Tijanija koji visoko skače u petericu gostiju i zakucava za 1-0. Gosti se nisu predali, nedugo zatim pišemo im novu priliku, a pokušaj iz prekida završava iznad gola iako se činilo da lopta ide u same rašlje. I ovaj pokušaj mladosti potom završio pored gola, tražilo se ovdje i zaleđe, u konačnici igra se pustila, a napadač domaćih nije zatresao mrežu.
Gosti ipak stižu do izjednačenja unatoč igračkom manjku. Precizan je u 34. bio Davide Dekleva nakon ubacivanja iz kuta. Napala je ponovno mladost i to preko okomitog prodora i odličnog duplog pasa, ali moramo priznati i loše završnice. Drugi dio mladosti je nastavila pritiskati, a priliku za novo vodstvo imali su udarcem s distance kojeg je pokušao u gol proslijediti napadač domaćih. I onda preokret u režiji gostiju. Prvo je Roman Matošević fenomenalno pogodio s igračem na leđima u 88. Da bi solo prodor pogotkom okončio i Čehić u sudačkoj nadoknadi za 1:3. Neočekivani ishod za mladost nakon igrača više u polju donio im je četvrti poraz u nizu, pa će iduće kolo na svom terenu pokušati zaključiti pobjedom protiv jesenskog prvaka. S druge strane, Vrsar će odigrati još jedan gostujući susret na Mestalji protiv tamošnjeg Rapca. Poprilično nervoznu utakmicu vidjeli smo prošlog vikenda na Fortinu, koja je završila uz 10 žutih i 2 crvena kartona te uz 5 golova. Domaćin je nakon uvodnog dijela prvenstva i liderske pozicije pomalo posustao u borbi za vrh, dok su gosti dodali gasa i trenutno se nalaze na visokom trećem mjestu tablice uz 4 pobjede u posljednje 4 susreta. Susret bolje otvaraju crveni. Pucao je Štrpin Antonio u 5. minuti nakon dodavanja Agaja u prostor, ali udarac lako hvata Mahmutović. Samo 2 minute igrao je Bruno Dir, kojeg je zamijenio Mateo Petrović. Upravo je spomenuti igrač autor prvog pogotka na susretu u 11. minuti nakon ubacivanja iz kuta. Nastavili su gosti napadati. Ponajbolji igrač Andrija Šnur na efektan je način pokušao zabiti 7 minuta kasnije, ali prebacivanje završava na prečki. Uslijedila je potom dobra prilika Istre, probijanje po lijevoj strani i izravan udarac odlično brani David Pletikos, kapetan na gostujućim vratima. Drugi dio otvoren je vrlo nervozno. Andrija Šnur savršeno odmjerenim udarcem pogodio je za 0:2 nakon izlaska Mahmutovića sa svojih vrata. Igrači Istre prosvjedovali su da lopta nije prešla gol liniju, ali s time se nije složio glavni arbitar koji pokazuje na centar. Samo 6 minuta kasnije vidjeli smo igranje rukom u kaznenom prostoru, što je značilo 11 za Marčanu. Mogao je Šnur povećati na 3:0, ali lopta prolazi tik u samu vratnicu. Potpuni šok za domaćine uslijedio je 3 minute kasnije kada domaćin obrambeni igrač šalje u for za Agaja, a on naravno koristi takav poklon i vodi svoju momčad na veliku prednost. Zaiskrilo je potom na terenu. Luka Birkić pocrvenio u 70. minuti zbog guranja, a sve nakon starta Marka Simetića. Isključeni igrač susret je napustio vrijeđajući glavnog sudca utakmice. Zanimljivu situaciju vidjeli smo 2 minute kasnije. Gostujući vratar umalo je asistirao Šnuru za novi pogodak, no Josip Budimir kaže da je bio prekršaj na Mahmutoviću. Koliku toliku nadu Istri dao je Božac, koji je u igru ušao 10 minuta ranije nakon što je lijepo primio ubacivanju kazneni prostor i pogodio desni kut gola. Ako ste mislili da je crvenim kartonima kraj, što onda reći na činjenicu da je Šunić dobio 2 žuta kartona u svega 1 minuti i to u 90. Točku na i ove utakmice postavio u sudačkoj nadoknadi Matija Radolović nakon lijepog pretrčavanja u slobodan prostor. Bilo je to sve od ovog susreta. Marčanci će na zasluženi odmor, a onda na proljeće polusezonu otvaraju derbijem u Savičenti. S druge strane, Istra se mora konsolidirati i vratiti formu, a prvi korak ka tome bit će utakmica protiv Muntića. Druga razina nogometnog natjecanja u Istri ponudila je samo 2 pobjede domaćina uz 4 slavlja gostiju. Domaća Petrovija režirala je preokret protiv Aldebeka, koji je poveo pogotkom Vanje Rube u prvom poluvremenu, a do kraja dvoboja zabijali su Kovačić i Vračić za konačnih 2:1. Pokerom golova okončena je polusezona za Arne Peruški. Vižinada je tako stradala na svom terenu uz pogotke Mihalića, Pujića, Mišića i Osmanovića. Od 13:30 sati na terenu Buzetu izašli su istoimeni klub i gosti iz Kanfanara. Kanfanarci se unatoč početnom zaostatku nisu predali, pa im je pobjedu donio iskusni Ivan Modrušan iz penala u 65. minuti. U Valmandonu rapsodija golova. Gosti Svetog Petra u šumi slavili su sa 5:1 nakon uvodnog domaćeg vodstva golom Mitje Kanjira. Za goste su zabili najveće ovo ljetno pojačanje Luka Flegar, i to 2 put, kao i Edi Baračić, a još je jedan pogodak postigao David De Rossi.
Nakon što su oduševili u proteklom periodu, Kaštelirova Binci su poraženi na domaćem terenu od Momjana, kojem je pobjedu donio Patrik Pribac s bijele točke. Zaključno favorizirani Višnjanci poveli su protiv Brtonigle Nova Vas, ali se domaćin vratio preko Tilena Kamenčića, inače člana i slovenskog fucala prvoligaša Bronxa, te preko Mladena Banovića za 2-1. Spomenimo i kako će se utakmica Peroja Istra i Stara odigrati 2. prosinca. Perojci su još u prošlom kolu proslavili naslov jesenskog prvaka, trenutno uz utakmicu manje imaju 26 bodova. 2 boda manje ima Kanfanar na drugom mjestu, potom slijede Arne Peruški sa 23, te Višnjan na četvrtoj poziciji sa 22 boda. Petrovija je peta momčad prvenstva sa 20 bodova, dok po 17 imaju Kaštelirova Binci i Istra i Stara. Vižinada je skupila 16 bodova, jedan bod manje imaju Valdebek i Brtonigla Nova Vas, dok 13 bodova imaju Puris, Valbedon i Momjan. Buzet je polusezonu okončao na zadnjem mjestu sa 10 bodova. Perojski Vučetić će po svemu sudeći završiti na prvom mjestu ove tablice, a još ima priliku povećati broj golova u zaostaloj utakmici 13. kola. Banko iz Višnjana je na drugoj poziciji sa 2 gola manje, a slijede ga sa 10 Kraljević iz Peroja te Ritoša iz Vižinade. Na proljeće ćemo drugi rang županijskog natjecanja otvoriti susretom Valdebeka i Višnjana. Slijedi dvoboj Brtonigla Nova Vas protiv pretposljednjeg Momjana, dok će Kaštelirova Binci ugostiti ekipu Purisa. Zanimljiv susret očekuje nas u uvijek zahtjevnom Valbadonu protiv Kanfanara, a Buzećani će na svom terenu igrati protiv Istre i Stara. Derbi kola u Peroju dolaze Arne Peruški, a najavu kola zaključujemo susretom Vižinade i Petrovije.